Pa prije svega želim čestitati Mikeli na svim postignutim rezultatima do sada. Mikela je dobitnica više nagrada kako grada Pule, tako i sportske zajednice, ne samo Pule, Istre, već i Hrvatske. I dakle, svojim rezultatima je doista zaslužila i grad Pule donio odluku temeljem odluke o davanju u najam stanova po posebnim uvjetima za potrebe, dakle, vrhunskih sportaša. Evo, u centru grada vjerujem da će biti zadovoljna i da će ovdje naći svoj dom. Pa stanje, dakle, temeljem kriterija za jednu članu obitelji, ima 31 i nešto kvadrat i evo, možete se samo uvjeriti da u centru grada na odličnoj lokaciji i vjerujem da će Mikela biti zadovoljna. To je najbitnije. Prvo bih se zahvalila gradonačelniku Borisu Miletiću na ovakvom stanju, ipak nije mala stvar dobiti ovako nešto i nadam se da će mi ovo biti dani za poticaj rada u sportu i nadam se evo, da će mi ova 2018. godina biti još puno bolja nego 2017. Pa evo, zahvalila bih se još jednom.